Zato sljedećih 30 dana sigurno neće biti pretovarna stanica u Poljani Biškupečkoj u kojoj je trenutno nagomilano 400 do 500 tona otpada i koja je od danas zatvorena. O tome je direktor čistoće Davor Skroza, kako je rekao varaždinski gradonačelnik Neven Bosilj, izvijestio čelnike gradova i općina u kojima čistoća ima koncesiju za odvoz otpada na jutrošnjem hitnom sastanku u Domitrovcu. Što znači da on u ovome trenutku nema rješenje kud će odvoziti otpad koji prikupi ne samo u gradu Varaždinu, nego i u 14 ostalih jedinica lokalne samouprave. Ne samo to, ako se u roku 30 dana ne riješi problem ne samo Poljane Biškupečke, nego prikupljanja otpada po cijeloj Varaždinskoj županiji, tvrtka čistoća će izgubiti dozvolu za gospodarenje otpadom. Podsjetio je Bosilj kako je prema planu gospodarenja otpadom odlagalište u Jerovcu predviđeno da primi otpad iz Varaždina i Varaždinskih Toplica, te još 13 općina iz Varaždinske županije, no u Ivancu to odbijaju. Zbog toga je Bosilj prema Državnom inspektoratu danas i podnio prijavu protiv protuzakonitog postupanja, a za pomoć se obratio i resornom ministarstvu. Tražim inspekcijski nadzor nad odlagalištem Jerovec i gradom Ivancem koji odbijaju prihvatiti otpad, a prema planu gospodarenja otpadom jedino odlagalište za sve jedinice lokalne samouprave u gradu Varaždinu je odlagalište Jerovec. Te također smo poslali i dopis prema Ministarstvu gospodarstva i održivog razvoja Republike Hrvatske u kojem smo dali zahtjev za provedbu upravnog nadzora nad odlukama inspektorata i da se te odluke trebaju provesti na način da zaštitimo i zdravlje i okoliš naših građana, jer je nedopustivo da se otpad ne bi prikupljao i ne bi odvozio. Ključno je, zaključio je Bosilj, naći dugoročno rješenje za odlaganje komunalnog miješanog otpada. Tema je to i sastanka najavljenog za srijedu u Zagrebu s ministrom gospodarstva i održivog razvoja Tomislavom Ćorićem. Do sad se uvijek to guralo po tepih, nalazilo se 500 tona u Piškornici, nešto u Garešnici i odvozilo. Zakon je predvidio jedinice lokalne samouprave do otvaranja regionalnog centra gospodarenja otpadom Piškornica moraju svoj otpad odvoziti u Jerovec, jedinice lokalne samouprave iz Varaždinske županije. To se ne radi. Mi želimo, idem u 14 sati, imam dogovor u srijedu kod ministra Ćorića, zvao sam i gospodina Stričaka da ide zajedno sa mnom i taj problem se mora riješiti jer je nemoguće da ministar određuje kvote odlagališta, određuje svim jedinicama lokalne samouprave kuće deponirati svoj otpad i da 15 jedinica lokalne samouprave u ovoj zemlji nema kud odvesti svoj otpad. Od 17. veljače, kada je zbog te problematike sazvana izvanredna skupština čistoće, dodao je Bosilj, nisu poduzete nikakve konkretne mjere. Sve bi ovo bilo prolongirano barem za 3 mjeseca, naglasio je da je čistoća potpisala ugovor s Piškornicom o odlaganju 3000 tona otpada. Ne nađe li se rješenje, čistoća će izgubiti koncesiju. Aktualna uprava i nadzorni odbor koji su ovaj problem stvorili, dodao je, na skupštini u 8. mjesecu snosit će posljedice. A sve će to od sutra naravno najviše osjetiti građani Varaždina i Varaždinskih Toplica te 13 općina Varaždinske županije. Kako su izvijestili iz čistoće, nisu u mogućnosti preuzeti otpad iz spremnika s crnim poklopcem za miješani komunalni otpad jer im je kao davatelju te usluge obustavljeno deponiranje te mole svoje korisnike da otpad iz crnih kanti privremeno zadrže kod sebe. Dodaju da sve preostale vrste otpada sakupljaju prema definiranom rasporedu. S druge strane, zadovoljni su u Poljani Biškupečkoj jer se pretovarna stanica mora rasteretiti. Gore se vozi dnevno od 50 do 60 tona otpada. Znači, on se dopela gore, isti dan on se utovari i otpela se dalje. Znači, njega gore nema. Gore bi moglo biti po nekakvim zakonima 10 tona. More gore kao skladištiti, ali pod onom nastrešnicom. Ja sam zadovoljan da su oni to zatvorili i da se to mora maknuti. Tam piše lijepo, u roku 15 dana se mora sve očistiti. Znači, ne smije gore biti ništa. Tek nakon toga se more ponovo, normalno, ponovo more djelatnost krenuti kako je bilo prije.